Moje ime je Ema Letić i ja se bavim 2D artom, 3D artom i pjevanjem. Znači, sve počinje od skice. Nema tu neke velike znanosti i nema tu talenata, to je samo rad. Znači, od skice se počinje i referenci, nemojte nikad slušati nekoga, joj, ne valja reference, moraš sve iz glave, nije istina. Uvijek se od referenci uči, kako bi drugačije, ono. Tako da, eto, uz mukotrpan rad, čak i za pjevanje, ja mislim da svako može pjevati ako želi, ako je voljan i imati strpljenja u svom radu. Znači da poradi na sebi i svojim vještinama. Pa najviše fali motivacije, znači možda ima puno umjetnika, ali boje se pokazati jer mnogi govore ma šta ti je umjetno, samo crtkaranje ili tralala pjevanje, ništa posebno, pa ih to možda obeshrabruje da se pokažu u najboljem svjetlu i to.